Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem ću s vama podijeliti kako sam u svom mini balkonskom vrtu napravila samoodrživi sustav navodnjavanja koji vama može biti savršeno rješenje za odsustvo tijekom godišnjeg odmora, ali i za puno bolji rast i razvoj mladih povrtnica. Osnova sustava za navodnjavanje je spremnik za vodu koji mora biti na povišenom, pa sam kod kupnje police na kojoj sam ga planirala držati morala paziti da ima dovoljnu nosivost da ga izdrži pod punim kapacitetom koji je u ovom slučaju 80 litara. Spremnik obavezno mora imati i pokopac kako bi spriječili da u vodu upada prljavština koja bi mogla začepiti kapaljke. Od ostalog materijala nam je potreban vrući pištolj i komplet za navodnjavanje po principu kap na kap, a koji uključuje gumenu cijev i kapaljke na kojima se može regulirati protok vode, što je ovdje jako bitno obzirom da ih ima i bez mogućnosti regulacije. Kako bih od obične plastične kutije napravila spremnik za sustav navodnjavanja, domislila sam se sljedećem principu. Prvo je na spremniku potrebno napraviti rupicu za gumenu cijev, a koja mora biti jako precizna kako nam voda ne bi curila, naravno. I tako sam, razmišljajući kako bi to izvela, pronašla savršen alat od stožastog čepa za vino. Prvo je bitno da je željezni kako bi ga mogla zagrijavati, jer je to zapravo jedini način da u plastici napravimo rupu bez da je potrgamo. Kad sam ga dobro zagrijala, odredila sam mjesto odakle će cijev izlaziti. Tu je bitno da je što više na dnu kako bi mogli iskoristiti što više vode iz spremnika, a opet ne na samom dnu kako bi se eventualna prljavština koja uđe u spremnik mogla taložiti na dnu umjesto da uđe u sustav. Dalje je super kod ovog čepa što se lagano sužava prema dnu, pa sam njime mogla regulirati veličinu rupice, jer je jako bitno da radije počnete s sužom i lagano je proširujete po potrebi nego da je napravite veću, jer tu pogrešku kasnije ne možete popraviti. Kad je rupica dovoljno široka da cijev prođe kroz nju, cijev je potrebno uvući toliko da nekoliko centimetara ulazi u kutiju i zatim vrućim pištoljem dobro obujmiti spoj između cijevi i rupice, jer znamo da voda nađe put i kroz najmanju pukotinu. Ako je spremnik kao kod mene dovoljno velik, to isto je dobro napraviti i s unutarnje strane, jer ovaj princip možete koristiti za sve vrste i veličine spremnika, ovisno o veličini sustava koji će vam trebati, pa tako možete koristiti recimo plastične boce od vode od recimo 7 litara. I sad, kad je spoj potpuno čvrst i vodonepropusan, možemo nastaviti s drugim dijelom posla, sa stavljanjem kapaljki. Kako sam ja htjela imati mogućnost zaustaviti protok vode, prvenstveno imajući na umu potrebu eventualne nadogradnje novih kapaljki, na početak sam stavila ovaj ventil kojim jednim okretom možete otvoriti ili zatvoriti protok vode u cijelom sustavu, ali ako ne možete pronaći ovaj dio, nije nužan i možete ga izostaviti. Slaganje kapaljki započinje postavljanjem spremnika na mjesto na kojem će stajati, jer se cijev i kapaljke slažu po mjeri, pa je prvi segment kojeg treba omjeriti cijev koja vodi od spremnika do prve tegle ili biljke koju ćemo navodnjavati, odnosno gdje će ići prva kapaljka. Odatle je najbolje utvrditi kako ćete ga dalje slagati, odnosno koliko će kapaljke biti gusto postavljene i u kojim će smjerovima ići. Princip sastavljanja ide tako da se na komadić cijevi natakne kapaljka, a takvi se komadići međusobno povezuju malim T spojevima. Dalje sve ovisi o vašim željama i potrebama, pa tako birate koja će biti dužina cijevi s kapaljkom, koji će biti razmak između cijevi i na koju će stranu kapaljke ići. Ja sam ove godine odlučila zamijeniti sve stare kapaljke novima, jer mi prošle nisu baš dobro funkcionirale. Pretpostavila sam da je razlog tome što su bile jeftine kineske, pa sam ih ove godine odlučila kupiti od originalnih proizvođača, što nije baš jeftino, pa sam cijeli sustav morala iskombinirati od ovih s kojima sam raspolagala. Jednostavno se nisam usudila koristiti ove stare, a opet sam ih za svaki slučaj ostavila ako bude baš nužno nadodati koju. Kad bi sastavila dio sustava kako sam ga otprilike zamislila, prenijela bi ga u žardinjeru da vidim kako bi ih dalje nadograđivala i što je bilo potrebno doraditi na sastavljanima, na primjer skratiti dužinu cijevi i kapaljke. I tako, sve dok nisam bila zadovoljna s time kako su sastavljene kapaljke pokrivale žardinjeru, pri čemu sam pazila da su što ravnomjernije raspoređene između biljaka.
Puno je lakše kad biljke izlaze iz jedne stabljike pa se kapaljke raspoređuju tako da ide jedna kapaljka na jednu biljku, kao što je bio slučaj u mojoj drugoj žardinjeri gdje sam posadila čeri rajčice i paprike. Tu sam kapaljke islagala direktno u žardinjeri, što je dodatno olakšalo posao. Kako je ovdje ujedno i kraj sustava, trebalo je ismisliti kako zatvoriti protok vode, što sam napravila tako da sam jedan te spoj s vrućim pištoljem zatvorila na jednom od 3 kraja. Možete vidjeti kad se skine da se na taj način kreira mali čep, pa možete biti sigurni da će u potpunosti spriječiti oticanje vode. Možete ga još dodatno stisnuti rukama da se još bolje zahvati i to je to. Taj je spoj dakle bio na samom kraju, a dalje sam jednostavno prvo sastavila dijelove kako bi trebali ići i potom ih spojila. Ovdje moram napomenuti da postupak navlačenja kapaljki i spojeva na cijevi nije tako jednostavno kako ovdje izgleda i da ćete vrlo vjerojatno od toga dobiti žuljeve, ali vjerujte, isplati se, jer kad jednom sastavite ovakav sustav navodnjavanja, ne samo da ćete biti mirni jednu, nego brojne sezone uzgoja svojih biljaka. Vjerojatno je mnogima od vas veliki problem pitanje zalijevanja biljaka za vrijeme odsustva tijekom godišnjeg odmora, kao što je meni, i to je bio najveći razlog zbog kojeg sam prije nekoliko godina osmislila ovaj sustav, ali to nije jedini razlog, jer sam shvatila da mojim biljkama koje tek presadim, dok imaju mali korijen, nije dovoljno čak ni zalijevanje 2 puta dnevno, jer sva ta voda jednostavno klizne na dno žardinjere i one na taj način vrlo sporo napreduju. Na ovaj način biljka tijekom cijelog dana ima dotok vode, jednostavno raste, pa ne kaže se bez veze kao iz vode. Kad sam bila gotova i s ovom žardinjerom, trebala sam ih spojiti s drugom, a kapaljke iz druge žardinjere sa spremnikom, gdje sam se opet poslužila s principom zatvaranja spojnice. I tad je konačno došao trenutak za puštanje sustava u pogon, za što je naravno trebala voda. Ja spremnik punim malo pomalo, doljevajući vodu s najvećom posudom koju imam, ovim loncem zapremnine od 10 litara. Sad sam bila nestrpljiva pa ga nisam napunila do vrha, što inače bi. Budući da sam sve kapaljke spojila i sustav je bio zatvoren, mogla sam otvoriti ventil i pustiti vodu. Pomislili biste da će voda odmah krenuti, ali ne ide to tako, jer je prvo potrebno pokrenuti tlak, a što se čini otvaranjem kapaljki. Ponekad je potrebno otvoriti sve do zadnje, ne bi li se to dogodilo, ali dogodi se, ne brinite, i u ovoj fazi ih je samo potrebno otvoriti, ne brinući se o protoku vode, jer to ćemo napraviti naknadno. Sad kad je voda krenula cirkulirati, što znači da je sve u redu i da više ništa nije potrebno popravljati, vrijeme je da kapaljke fiksiramo na mjesto na kojem će stajati. Tome služe ovi dijelovi za koje nije bitno da su kvalitetni, pa njih radije kupite preko interneta što je jeftinije. Ni oni nisu nužni, ali ih je dobro imati, najviše zato što drže kapaljku malo odmaknutu od zemlje, pa tako lakše možete kontrolirati kojom frekvencijom voda kaplje, što nas dovodi do meni najgoreg dijela posla, namještanja ventila kapaljki. Naime, najveći izazov kapaljke podesiti da kapaju toliko da zemlju cijelo vrijeme održavaju vlažnom, ali da ne protječe previše, što bi rezultiralo kapanjem iz žardinjere, što ne samo da se susjedima ne bi svidjelo, već bi i naš spremnik ispraznilo puno prije nego što bi nam trebao dotrajati dok se vratimo doma. Ja kod sebe znam koja je to frekvencija, što možete vidjeti, samo ju nije lako postići, jer svaka je kapaljka na svoj način, toliko o ulaganju kvalitetno, i ponekad je potrebno i nekoliko dana popravljati i mijenjati dok se ne postigne ravnoteža. Ali sve u svemu, ovo navodnjavanje mene je spasilo od stresa i brige koju sam svake godine doživljavala kad bi se bližilo vrijeme godišnjih odmora, što ću i kako ću sa svojim dragim biljkama oko kojih sam se toliko trudila pa da sad propadnu. Umjesto da mu se veselim, ja bi ga se zaista pribojavala. Nadam se da sam od iste brige spasila i neke od vas. Kao što sam već rekla, lako ga se može nadograditi na isti način, po istom principu kao što smo ga i sastavili. To ću ja napraviti za svoj špinat i mentu, a vama koji nemate takve brige, hvala što ste svejedno pogledali moj video, a do sljedećeg vas puno pozdravljam. Bok!